Премудрост, смиренно стоимо, чуймо свето Евангелие. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku i Mateju. Jedan čovjek priđe Isusu, pokloni mu se i reče: Učitelju, dovedoh tebi sina svojega u kojme je duh nijemi, i kad god ga uhvati lomi ga i pjenu baca i škrguće zubima i suši se. I rekoh učenicima tvojim da ga istjeraju, i ne mogoše. A on odgovarajući reče: O rode nevjerni, dokle ću s vama biti, dokle ću vas trpjeti, dovedite ga k meni. I dovedoše ga njemu, i kad ga vidje duh odmah ga stade lomiti, i padnuvši na zemlju, valjaše se, bacajući pjenu. I opita oca njegova, koliko ima vremena, kako mu se to dogodilo. A on reče: iz djetinjstva. I mnogo puta baca ga u vatru i u vodu da ga pogubi, nego ako možeš to, pomozi nam, smiluj se na nas. A Isus mu reče: ako možeš vjerovati, sve je moguće onome koji vjeruje. I odmah povikavši otac djeteta, sa suzama govoraše: vjerujem Gospode, pomozi mojemu nevjerju. A Isus, vidjevši da se stječe narod, zaprijeti duhu nečistome, govoreći mu: duše nije mi gluhi, ja ti zapovijedam, iziđi iz njega i više ne ulazi u njega. I povikavši, izlomivši ga vrlo, iziđe i bi kao mrtav, tako da mnogi govorahu umrije. A Isus, uzevši ga za ruku, podiže ga i ustade. I kad uđe u kuću, pitahu ga učenici njegovi nasamo: zašto ga mi ne mogosmo istjerati? Reče im: ovaj se rod ničim ne može istjerati do molitvom i postom. I izišavši odande, iđahu kroz Galileju i ne htjede da ko dozna, jer učaše učenike svoje i govoraše im da će sin čovječi biti predan u ruke ljudi i ubit će ga, i kada ga ubiju, trećeg dana vaskrsnuće. U vrijeme ono, za Isusom iđaše naroda mnogo iz Galileje, iz Dekapolja, iz Jerusalima i Judeje, iz preko Jordana. A kad on vidje narod, mnogi popese na goru i sjede,
i pristupiše mu učenici njegovi, i otvorivši usta svoja, učaše i govoreći im, blaženi siromašni duhom, jer je njihovo carstvo nebesko, blaženi koji plaču, jer će se utješiti, blaženi krotki, jer će naslijediti zemlju, blaženi gladni, žedni pravde, jer će se nasititi, blaženi milostivi, jer će biti pomilovani, blaženi čisti srcem, jer će Boga vidjeti, blaženi mirotvorci, jer će se sinovi Božji nazvati, blaženi prognani pravde radi, jer je njihovo carstvo nebesko. Blaženi ste kada vas sramote i progone i lažući govore protiv vas svakojake rđave riječi zbog mene. Radujte se i ve